Najavili ste danas, odnosno razgovara se i razmišlja se o tome da bi se u kalendar obaveznog cijepljenja uvrstile cjepiva protiv vodenih kozica i protiv HPV-a. U kojoj fazi je sada to zapravo? Jeste li blizu te odluke? Hoće li se znati uskoro? Hoće li to zaživjeti ili ne? Što se tiče HPV-a, dakle, mi smo jedna od rijetkih zemalja koja ima dobrovoljno cijepljenje za djevojčice i za dječake. I smatramo da je to bila jako dobra odluka zbog toga što to cjepivo sprečava karcinome. A da li će to cijepljenje postati obaveza, to je predmet dugotrajnih diskusija. Kao što znate, to je isto tako i svjetonazorsko pitanje i smatramo da je bolje da se u ovom trenutku ostane dobrovoljno cijepljenje, a kroz sljedeće godine ćemo vidjeti da li bi možda postalo obavezno. Puno smo o tome razgovarali za vrijeme pandemije. Je li loše da medicina ustukne ispred svjetonazora? Pa, gledajte, najvažnije je da se ljudi više procijepe. Razlozi tome su motiv da zdravstveni djelatnici i ljudi koji se bave promicanjem zdravlja i promicanjem cijepljenja upru upravo na njih i da za njih daju odgovarajuće objašnjenja. Mi na tome intenzivno radimo i naši uspjesi u tome su vidljivi. Dakle, obuhvat cijepljenja nam raste, a iznenadno uvođenje obaveze cijepljenja bi možda dovelo ta pitanja u prvi plan i ne bismo uspjeli u onome što nam je cilj, a da obuhvat bude veći. Ove sezone ostalo je dosta viška cjepiva protiv gripe, ali isto tako je vrlo pitanje cjepiva protiv covida kojega je ostalo jako puno zapravo. Koliko je cjepiva protiv covida uništeno, koliko je to zapravo koštalo, a nije se iskoristilo? Dakle, sjetimo se Božića 2020. godine kad smo priželjkivali da nam dođe što više cjepiva. Kada se zapravo borili i zemlje su se svađale tko će dobiti koliko cjepiva i kada. U proljeće 2021. godine kad smo se borili za svaku dozu i kad smo uspjeli dobiti veće količine tog cjepiva, a u tom momentu da svaki dan učimo i imamo nova saznanja iz istraživanja, iz znanosti, i tada nismo znali koliko puta ćemo se trebati cijepiti, da li će doći nove varijante ili neće doći nove varijante. I cilj nam je bio da osiguramo dostupnost cjepiva za našu populaciju. Naravno da mi u tome nismo bili sami, nego su to sve zemlje Europske unije zajedno radile i Europska komisija je potpisala ugovore sa farmaceutskom industrijom koja nam je osigurala ove velike količine cjepiva i dobru dostupnost. Ti ugovori nose sa sobom onda da imamo i određene obaveze. Dakle, da primimo one doze koje smo ugovorili, a Europska komisija sada intenzivno pregovara sa farmaceutskom industrijom i mi smo već mnoge te doze odgodili, ali neke od njih ne možemo odgoditi i rezultat toga je to da sad kad imamo niski broj cijepljenja dnevno, imamo prilično velike količine cjepiva i nešto od toga da koliko smo novca izgubili? Pa ja ne volim govoriti o novcima i cijene cjepiva su tajna, ali mogu vam reći da smo mi do sada što iz naših zaliha, dakle sa centralnog skladišta u Hrvatskoj i što kod samog proizvođača uništili nešto manje od 2 milijuna doza cjepiva, ali smo istovremeno gotovo 4 milijuna doza donirali što bilateralno, dakle zemljama koje su trebale cjepivo, a mi smo to s njima dogovorili, a velike količine smo i donirali. Dobro, je li točno da je tu riječ o desecima milijuna eura koji se nisu iskoristili? Naravno, nažalost je to tako, ali to je rezultat ovoga o čemu sam govorio, takvih ugovora i toga što mi imamo određene obaveze koje nas onda obvezuju i ako ne ispunimo naše obaveze, onda su dakako sankcije još i puno veće. S obzirom na stanje sa pandemijom, nadamo se da će se ugovori moći revidirati i da će ti ipak pregovori rezultirati uspješno. Intenzivno se pregovara, mi se također nadamo da će se nešto od toga i spasiti. Hvala vam što ste bili gost Dnevnika. Hvala vam.